Čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. listopada 1914. godine sa naslovom Ribolov sa evanđelskom mrežom. Ključni tekst: i rekao im je, slijedite me i učinit ću vas ribarima ljudi. Matej 4, redak 19. Prispodobe našeg gospodina, govorne figure i manje više alegorije poput ove, obično su se temeljile na incidentima povezanima s njegovom službom. Ovdje imamo na umu kontekst. Propovjedao je na Galilejskom moru i ukrcao se u čamac zbog mnoštva ljudi. Luka 5, reci 1-11. Brod je bio onaj koji je korišten u ribarskom poslu koji su vodili Petar, Jakov i Ivan. Nakon ovog govora Isus je pozvao ove ljude da postanu njegovi učenici, koristeći riječi: slijedite me i učinit ću vas ribarima ljudi. Izraz ribari ljudi sugerira mnoge dobre značajke koje ilustriraju dijelo evanđelskog doba. U lovu na ribe provodi se pažljivost koja je vrlo potrebna za uspjeh. Vješti ribar proučava kakvu udicu koristiti i kakav mamac staviti na udicu. Zatim lovi ribu pojedinačno. Isto tako, velik dio dijela ovog doba bio je individualni rad, postignut razgovorom s ljudima. Oni koji su se bavili njime trebali su tražiti mudrost s visine, kako bi poruku stavili u oblik koji bi bio najkorisniji ljudima, da ih evanđelje uhvati. Gospodin koristi ilustraciju mreže za predstavljanje dijela evanđelskog doba. Tijekom proteklih 18 stoljeća mreža evanđelja prolazila je svijetom. Nije ulovila svu ribu, jer je ona bila provučena samo kroz određene dijelove zemlje kojima je Bog izabrao pokazati posebnu naklonost. Tako je on izvukao mrežu punu. I on kaže da će na kraju ovog doba doći do razvrstavanja tih riba, vraćanja nekih u more koje nisu dostojne i zadržavanja drugih. Tijekom ovog doba bilo je nekih privučenih evanđeljem koji nisu bili prikladni za Božje djelo. Oni nisu bili ljudi kakve je Bog želio izabrati. Stoga, on nije učinio stvari tako jasnima da bi oni ostali, nego je neke predmete ostavio nejasnima kako bi takvi odbacili istinu i okrenuli se po strani. Priroda dijela žetve. Međutim, osim ove prispodobe o mreži koja predstavlja gospodinov narod kao ribare ljudi i koja bi se u nekim aspektima mogla činiti primjenjivom samo na kraj evanđelskog doba, postoji još jedno zaduženje. Opći zadatak za sav gospodinov narod primjenjuje se danas. Ono glasi: Duh gospodina Boga na meni je, zato što me je pomazao da propovjedam radosnu vijest krotkima. Poslao me je da povijem one koji su srca slomljena,
da proglasimo oslobođenje sužnjevima i otvaranje tamnica onima koji su zatočeni, da proglasim ugodnu godinu Gospodnju i dan osvete Boga našega, da utješim sve koji tuguju, da odredim one koji tuguju na Sionu, da im podarim krasotu umjesto pepela, ulje radosti umjesto tuge, odjeću za slavljenje umjesto duha tjeskobe. Izaija 61, reci 1-3. Čitali smo da je Isus, kada je govorio narodu, dao neke primjedbe i iznio neke prispodobe koje nisu mogli razumjeti. Naprimjer, rekao je da ako ne jedu tijelo i piju krv Sina čovječjega, u njima neće biti života. Rekli su, tko to može razumjeti? Tko može prihvatiti to učenje? Tako više nisu hodali s njim, izašli su iz mreže. Tijekom ovog doba Gospodin je sakupljao ribe, ali veliki posao odabira trebalo je da se ostvari na kraju ovog doba. U određenoj mjeri u ovo doba tisuće ljudi uhvaćeno je u evanđelsku mrežu i više manje dovedeno pod utjecaj istine, a ipak nisu prikladni za kraljevstvo. Bez ikakve neljubaznosti prema njima, Gospodin ih sada jednostavno izbacuje iz mjesta koje nije prikladno za njih. Ne smijemo smatrati da ova usporedba savršeno predstavlja ovo pitanje, ali ona ima ilustrativnu moć da bude korisna u vezi s tim. Mi zapravo ne hvatamo ljude kao što ribar lovi ribu. Ribar čini ribi više ili manje štete u vađanju iz vode, bilo kukom i udicom ili mrežom za vuču, i one ribe koje su iznešene u mreži nisu ni na koji način počašćene. Naš je Gospodin koristio ovu ilustraciju samo kako bi predstavljao kako treba vršiti evanđelski ribolov. Njegovi sljedbenici trebali su loviti ljude za kraljevstvo, ne činiti im nasilje, već činiti im dobro. Oni koji ulove ribu pokazuju veliku količinu brige. Dok hvataju ribu, obično se skrivaju, tako da riba neće vidjeti njih, već mamac. Dakle, u privlačenju ljudi istini trebamo se sakriti i izbaciti kao mamac one značajke Božje riječi koje bi se odnosile na ovu ili onu osobu s kojom bismo mogli imati posla. Dolazeći u sadašnje vrijeme, moglo bi se pojaviti pitanje, treba li još odašiljati ovu evanđelsku poruku ili su sve ribe ulovljene i evanđelska mreža izvučena na obalu i neće li ih više biti? Odgovaramo da mi to tako ne razumijemo. Vjerujemo da smo duboko u žetvi doba. Ako ne u potpunosti na kraju doba, vjerujemo da mora biti vrlo blizu. Naše sadašnje gledište. Gledajući žetvu židovskog doba, vidimo da je bila duga 40 godina u jednom smislu te riječi, ipak početak tih 40 godina bio je vrlo neodređena stvar. A činilo se da se zatvaranje možda protezalo tijekom 6 mjeseci. Sjećamo se tako da je na početku službe našeg Gospodina došlo 40 dana njegovog iskušenja. I tada je došlo vrijeme u kojem su se njegovi učenici okupljali k njemu. Tijekom godinu dana bilo je postignuto toga vrlo malo po važnosti. Ako smatramo da su njegova iskustva tip, mogli bismo smatrati da rani dio žetve nije bio vrlo oštro označen. Žetva se povećavala kako je napredovala i kulminirala je tek nakon uništenja Jeruzalema. Ta činjenica nas navodi da se zapitamo ima li ovdje još 6 mjeseci žetve. Gospodin je očito vidio da bi za nas bilo bolje da hodamo po vjeri, a ne po viđenju, i da trebamo imati iskustva koja imamo. Ta iskustva su izvrsna. Primali smo tako dobre stvari, tako osvježavajuće za nas, da ako nastave 6 mjeseci duže ili 6 godina duže, bit će nam vrlo drago što nam je Gospodin dao ovu dužu priliku da svjedočimo o njegovoj dobroti. S druge strane, može izgledati
da je dijelo žetve pšenice u potpunosti ostvareno i da je dijelo današnjeg vremena za klasu velikog mnoštva i za svijet. Dovršenje evanđelskog doba sada je pred nama. Očekujemo predivne stvari, veličanstvene stvari. Ono što se posebno očekuje sada je kraj poganske dominacije. Raspad naroda je nadohvat ruke, a ta dezintegracija prethodi uspostavi Mesijinog kraljevstva. U koje vrijeme će Gospodinov narod biti uzet s onu stranu zavjese, Gospodin nije u potpunosti naznačio. Ali imamo uvjerenje da kada će se pojaviti, biti očitovan, kada će se dogoditi njegova epifanija, bit ćemo s njim, bit ćemo poput njega i vidjeti ga onakvog kakav jest. On neće započeti svoje veliko djelo uspostavljanja kraljevstva sve dok crkva ne bude s njim. Možda ne razumijemo sve što to podrazumijeva. Možda ćemo biti s našim Gospodinom u službi s ove strane zavjese neko vrijeme. Nismo tako mislili, ali jednostavno smo voljni da Gospodinova volja bude izvršena, kakva god ona bila, i čekamo naznake njegove providnosti. Pjesma. Pa idemo ne znajući, ne bismo ako bismo mogli. Radije bismo hodali u mraku s Bogom, nego išli sami na svjetlu. Radije bismo s njim hodali po vjeri, nego išli sami po gledanju. Ne znamo što nas čeka. Bog nam brižno zaklanja oči i na svakom koraku našeg daljeg puta on pokreće nove scene. I sa svakom radošću koju nam šalje, dolazi slatko i veselo iznenađenje. Thank you.